ABA terapija jedina je znanstveno dokazana terapija kojom se može pomoći djeci s autizmom. U Hrvatskoj postaje sve popularnija, međutim još uvijek nemamo nijednog certificiranog analista, osim Nirvane. Ja sam otišla studirati u Ameriku s nekim smjerom opće psihologije i kad sam počela magisterij također je bila opća psihologija, dok mi jedna prijateljica prije 12 godina, koja je i ona sam analist, ponudila posao sa djecom. Toliko me to nije baš zanimalo na početku, ali jednom kad uđeš u to i staviš srce u to dijete, u te roditelje i vidiš kako im se cijeli svijet mijenja, to je neprocjenjivo. Nakon toga promijenila je čak i smjer magisterija. Preusmjerila se na analizu ponašanja, što je uspješno i završila. Već 12 godina radi kao senior asistentica i licencirana razvojna psihologinja. Posljednje dvije godine zaokupljena je isključivo analizom ponašanja i ABA terapijom. Svaki analist ima znanje, dovoljno znanje, da tu ABA terapiju modificira po potrebama svakog djeteta. Znači, ja u 12 godina nisam vidjela jedno dijete koje je isto. A to je jako puno djece bilo. I svakom plan treba napraviti po potrebama. Znači, ti planovi se rade, analist mora to potpisati, mora biti uvedeni grafovi i ponašanja, moramo imati neku evidenciju šta se dešava, kad se dešava, koje su funkcije ponašanja. Proces je to u koji mora biti uključena šira zajednica, roditelji, učitelji, pedagozi, liječnici i analist. Nama je u biti interes da cijela javnost bude osvješćenja o tome kako biti tolerantan prema ljudima koji imaju potrebe, posebne potrebe, i kako možemo pomoći i naučiti ljude, ok, ako se ta situacija desi, nemojte blejat, vikat, vući dijete, nego ga pustite da malo udahne i što ćemo dalje. Što će dalje, Nirvana itekako dobro zna. Svojim znanjem i iskustvom namjerava prije svega pomoći lokalnoj zajednici, a onda i na mnogo, mnogo širem području.